Otvaranjem troškovnika pristupate kalkulatoru cijena koji pomaže u planiranju projekata namještaja. Iako ne prikazuje točnu konačnu cijenu jer ne uračunava otpake, ostatke ni dodatne troškove izrade, daje pouzdanu procjenu troška materijala. Sustav automatski izračunava sve potrebne materijale, uključujući ukupnu površinu svake ploče, duljinu kant trake u metrima te sav okov i potrebe izrade, poput ladica, nogica i gola profila. Cjenik je u potpunosti prilagodljiv vašim lokalnim cijenama. Kliknite Get Prices za otvaranje predloška cjenika. Ovdje možete podesiti vrijednosti za svaku vrstu materijala i dodati posebne troškove, kao što su spojnice, bušenje rupa, nogice ormarića, okov za ladice, rezanje gola profila, CNC glodanje za leđa u falcu ili utoru te gola profili po dužnom metru. Nakon što ažurirate Excel datoteku, spremite je i učitajte natrag u sustav. Vaš prilagođeni cjenik primjenjuje se odmah i vidjet ćete ažurirane troškove u stvarnom vremenu. Aplikacija daje i vizualnu povratnu informaciju. Zelene ikone znače da je materijal te dimenzije, debljine pronađen u cjeniku i da je cijena uspješno izračunata. Crvene ikone označavaju da materijal te debljine nedostaje u cjeniku i upozoravaju na moguće praznine u kalkulaciji. Isti indikator vrijedi i za kant traku, označenu kao ET. Sada izradimo novi ormarić i pogledajmo kalkulator cijene na dijelu. Dodajte nogice, vrata ili ladice i gledajte kako se cijena trenutačno prilagođava. Povećajte ili smanjite ploču i promatrajte kako se cijena mijenja u stvarnom vremenu. Sustav automatski izračunava površinu i množi je jediničnom cijenom. Ista se logika primjenjuje i na ostali okov i komponente.